Dobar dan, ovo je još jedan Inkscape tutorial, šesti po redu. Opet nastavljam priču o novinama o Inkscape-u 1.2. Ovaj put želim da vam prikažem za početak novi snapping alat, takozvani pametni snapping, odnosno kako su ga ovdje nazvali alignment. Dakle, imate ovdje automatski alignment, nekad se to morali da radite ručno. Ako se sjećate, međutim, sada je to taj alat unapređen. Ja recimo ovako ću, evo, dva objekta neka. I ovaj, ako se sjećate, nekad ste morali da radite alignment preko ovog alata, ovdje. Kliknete na jedan, objekate na drugi i recimo ako želite da uradite alignment prema ovom posljednjem selektovanu, možete recimo ovako, ili znači morali ste da selektujete oba objekta i da odavde na primjer vršite alignment ili što već želite da uradite, na koji način da ih poravnate međusobno. Na primjer, to je ovako funkcionisalo nekada. Međutim, sada ima jedan novi alat ovdje, znači morate da aktivirate, da se vratite na simple i da aktivirate opciju alignment. I kao što vidite, kako ja pomeram ovaj crveni kvadrat, vidite da je on automatski alignovan, vidite ovu liniju crvenu u sredini. Znači sad su ova dva objekta poravnata po sredini. Možete da pomerite ovako, da budu poravnati po donjoj ivici, na primjer po gornjoj ivici. Zatim ima opcija da se automatski snapuju, dobro, pošto je snapovano, snap je uključen preko bounding boxa i nodova. To znači radi kao i pre, međutim nova stvar je ovaj alignment, dakle sad možete ovako vrlo brzo da poravnate objekte kako vam je zgodno. Dobro, evo sad ću dodati još jedan treći objekat, bit će to jedna zvezda. I nju također isto možete tako da poravnavate. Vidite, sad je poravnata u odnosu na ovaj donji crveni kvadrat. Također poravnate i ovdje. S tim što sad ima tu još jedna novina, a to je, obratite pažnju, sad ovdje sa desne strane će se pojavi dve crvene linije. Vidite kako ja pomeram ovu zvezdu malkice. E, sad vidite, moguće je poravnati i da budu podjednaki razmaci između ovog praznog prostora. I, dakle, sad ovdje Inkscape automatski poredi prazan prostor između zvezde i crvenog kvadrata i kvadrata i kruga. Odnosno, više to je elipse nego kruga, ali dobro, nema veze. Vidite, sa desne strane pojavilo su ove crvene linije, to znači da je sada i prostor između ova dva objekta isti kao i prostor između ova dva objekta. Evo sad ću recimo da dodam još neke objekte, na primjer, ajde, ne bude opet zvezda, sad neka bude elipsa. Samo da promenim boju. Sad, dakle, sva četiri objekta imaju isti ovaj prostor između njih, da ga neko to zove gap. Naprimjer, mogu i tekst da napišem neki. Sad sam poravno da tekst bude tačno u sredini ovog kvadrata. Također mogu da ga ravnisno bude u sredini u odnosu na ovu elipsu ovdje. Također mogu i više tekstova da napišem. Evo sad vidite primjeri kad je poravnato i po tekstu iznad i po, to jest da bude na sredini ovog gornjeg teksta i da bude po sredini kvadrata. Nameštanje teksta da bude isti razmak između ovog i ovog objekta i ovog objekta radi i sa tekstom. Evo vidite, sad ću još jedan to uraditi. Evo vidite. Dakle, sad je razmak između ova dva reda teksta isti kao i razmak između ovog prvog reda teksta i ove elipse.
Sljedeća stvar koju želim da vam pokažem, a to je ovaj ovdje mali meni skroz desno, vidite i ove tri linije. Kad kliknete na njih, ovdje sada imate meni sa paletama. Kao što vidite, u Inkscape-u standardna paleta je ova ovdje, vidite, tu možete brzo da promenite boju nekog objekta. Ovdje već ima neke predefinisane palete, recimo nijanse zelene i recimo možete ovdje da s ovim strelicama da idete da izlistate sve boje u toj nijansi. Također postoji i opcija Configure. Ovdje možete definisati neke opcije, recimo kao što su veličina ovih kockica sa bojom, možete ih skroz smanjiti ili povećati, namisliti kako vama to odgovara. Dakle, imate i ovdje aspekt, možete, mogu da budu šire a niže ili da budu visoke a uže. Možete ovdje imati opciju stretch to fill, ako je, ne sad, ovaj ovdje prozor ne mogu da pomerim, na primjer ako neka paleta ima mali broj boja i ne popunjava do kraja ovaj boj ovdje, na primjer, da isključim samo opciju stretch to fill, da pronađem neku paletu gdje ima relativno malo boja, mada ovdje se svugdje je dosta boja. Ajmo onda ovako ćemo, na primjer, staviti, evo recimo ovdje ima relativno malo boja, ali kad kliknem na stretch to fill, onda će ova paleta se raširi da popuni se ovaj prazan prostor ovdje. Zatim možete još da proširite border, odnosno razmak između ovih boja. I možete da povećate broj redova. Evo vidite kako povećam broj redova i možete da definišete kako će da vam izgleda i, dakle, i ova dole paleta. Sada ću da vam prikažem još i layere. E sad, kao što vidite, trenutno layer and objects prikazujem sve objekte i svaki objekat u zavisnosti od grupe ima i svoju ikonu ovdje. Dakle, kao prvo, ovdje imate layer 1, pošto sam za sada sve radio na prvom layeru. Vidite kako layer 1 ima ikonu kao, recimo, strana papira. Tekstualni objekat ima kao tekst, vidite ovi tekstualni objekti. I pet, odnosno krugovi, imaju kružne, elipse i krugovi imaju kružne ove ikone i ovaj path, što je sa path, nije path, nego path, tako se pravilno kaže. Dobro, ima ikonu kao zvezda i kvadrati pravougaonici imaju ovako četvrtastu ikonu. Samo još da proverim da li bi možda ovo imalo još neku drugačiju ikonu, da, vidite, ima ovakvu ikonu, samo imao kad bih ovdje, recimo, nešto promenio, da li bi se promenila i ikona. Evo, recimo, vidite, možete, ovo nisam znao, sad sam slučajno otkrio, ajde da se vratim na priču o alignment. Vidite, kad radite alignment, on radi i sa pojedinačnim nodovima. Dakle, evo sad sam, recimo, ovaj konkretno nod ovdje, recimo ovdje, poravno sa ivicom ove reči ovdje. Recimo da li to... Evo, recimo sad je ovdje poravnato po sredini ovog teksta i sad je poravnat po donjoj ivici ovog kvadrat, tako da, to sam sad, pravo da vam kažem, primetio, nisam ni znao da ovaj alat radi na ovaj način. Ajde, uzmem samo da obrnem nod, recimo. Evo, tako da, nisam znao da radi i sa pojedinačnim nodovima, tako da, onako, fino sam, sviđa mi se kako radi ovaj novi alat.
No dobro, da se vratim na ovaj prikaz ovdje Layers and Objects. Kao što vidite, na ovdje sad grupisani layeri, sad ću da napravim jedan novi layer, kliknut ću ovdje na Add Layer, nazvat ću ga Layer 2 i bit će above trenutnog layera, kliknut ću samo na Add i sad ću nešto crtati na layeru 2. Naprimjer, nacrtat ću, hajde recimo, evo, napravio sam dva objekta ovdje. I sad lako možete da vidite po layerima kako je što je raspoređeno. Dakle, layer 1 je plave boje, layer 2 je zelena boja, treći layer bi vjerojatno bio neke druge boje. I naravno možete da da premeštate objekte, recimo da budu jedan ispod drugog. Sad ćemo to da prebacimo na layeru, na ovom prvom layeru, samo ću da isključim vidljivost tog drugog layera, vidite, možete lako da isključite vidljivost layera ovdje da vam ne smete dok radite, samo da provjerim da li ovo radi kako i ja mislim da radi. Dakle, ovdje je sad ovaj kvadrat i zvezda, sad ćemo samo da li mogu odavde, dakle, možete i odavde da definišete koji će objekat biti jedan ispod drugog i naravno da ovaj, da li će neki objekat biti iznad ili ispod nekog objekta i ovdje recimo izbrisati taj objekt. Prestaje to radili preko ovog ovdje alata. Tako da sad imate ovaj, na više mjesta možete da uradite neke stvari, tako da poboljšali su i ovaj alat Layers and Objects. Ja sam, da budem iskren, u Inkscape-u jako redko koristio layere, možda samo nekoliko puta, iz prostog razloga što je nije bio malo komplikovan način sa layerima, a ovdje je to dosta bolje urađeno i uprošćeno. Eto, to bi bilo sve za ovaj put. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Hvala na pažnji i doviđenja.